Milorad Pupovac bacanjem vijenaca u Dunav i ove godine odao počast svim civilnim vukovarskim žrtvama rata. Odana je počast i ubijenima na Ovčari i drugim stratištima, a u crkvi Svetog Nikolaja zapaljena je svijeća za sve žrtve rata. Nakon odavanja počasti žrtvama na tri lokacije, Pupovac je naglasio kako iza sjećanja nema skrivenih motiva. Griješe one koji misle da kada odlazimo na Dunav, da time imamo neku drugu namjeru ili pomisao osim na sjećanje na žrtve i njihovo priznavanje. Pupovac je poručio da će i u buduće odavati počast svim žrtvama i da ih u tome nitko neće spriječiti. Da ponovno sudjeluju u službenom protokolu kolone sjećanja još nije došlo vrijeme. Bit ćemo u koloni kad se odlučimo da ponovo budemo. Naše prisustvo ovdje je kao da smo u koloni. Marici Šatović, predsjednici Udruženja srpskih porodica nestalih i žrtava rata protiv zaborava, obitelj je bila žrtva strašnog zločina u Novskoj nakon pada Vukovara. Iako je i sama osjetila nasilni gubitak supruga, godinama ne odustaje od prisjećanja na žrtve rata, bez obzira na njihovu nacionalnost. Ja žrtve ne dijelim, ko mene pozna zna dobro da sam ja na mnogim stratištima bila. I u Hrvatskoj, i van Hrvatske. Uz Milorada Pupovca i Maricu Šeatović, ovogodišnjoj delegaciji Srpskog narodnog vijeća pridružio se i saborski zastupnik Boris Milošević.